jedina stvar koja se množi kada se dijeli. Zato potrudimo se da u novoj godini dijeljenjem se množi naša sreća. Svako jutro probudite se nasmijani i kroz dan idite sa osmijem. Možete imati sve što poželite ako vam je želja dovoljno snažna. Istinska sreća je vidjeti osmijeh na dječjem licu. Svako dijete ima pravo na igru i osmijeh. Duši, nastavite da se igrate i smijete s nama. Jedno sretno dijete je nasmijano dijete. Jedno nasmijano lice je odraz uspjeha. Svaki uspjeh je djelo lidera. Lideri moji, ostanite lider, vjerujte u sebe. Neka vam godina nova donese bezbroj liderskih snova. Da vam sreća bude veća, neka vam osmijeha bude puna vreća. Kažu, teško je voljeti, a još teže je ne voljeti. A najteže je naći nekoga ko te zaista iskreno voli. Organizacija za djecu i mlade osmijeh za osmijeh te poziva da ostaneš ili da postaneš njen član i tamo ćeš naći ljude koji te najiskrenije voli. Ja želim da svi dožive ono što vi živite. Naš cilj je da vaše djetinjstvo učinimo posebnim. Dozvolite da u narednoj godini zajedno pravimo nove uspomene. Budite, ostanite i postanite lider. Vjerujte, život je ljepši. Njegujte i sačuvajte osmijeh i maštu. Ostanite dio naše liderske bajke. Sve što je dobro, što se srećom zove, neka nas prati od godine nove. Sve što je loše i nemi stvara, neka odnese godina stara. Sve svoje nevolje, patnje i boli, u novoj godini uz lidere ostavi za sobom. Od ovog trenutka počni da misliš na bolje. Život je kratak, ne boj se nikoga. Budi i ti dio osmijeha za osmijeh. Budi hrabar i voli, jer vrijedimo onoliko koliko znamo voljeti. Sve najbolje želim ti novoj 2014. godini. Želim vam da u narednoj godini, kao pravi lideri, nastavite da dijelite pozitivnu energiju i osmijeh u svojoj zajednici. Lijepo je čekati nešto što ste sigurni da će doći. U životu smo čekali razne stvari, to svi znamo, ali samo su nam sigurno stizale nove godine. Sretna vam nova godina. Sretna nova godina.